Dobri moji prijatelji, posmatraj život kao jedno čudo. Nemoj čekati da se dešavaju neka velika čuda. Velika čuda se zaista dešavaju i pred tvojim očima se dešavaju, samo ti to ne vidiš. Pokloni 5 minuta vremena sebi, da otvoriš oči, da budeš svjestan prostora i vremena gdje jesi. Da primijetiš tu ljepotu gdje živiš, da primijetiš promjene oko sebe. Molim te, ne zatvaraj se u svoje misli. Život je pun čuda. Svaki dan se dešavaju na hiljade čuda koji mi ne vidimo jer smo zatrpani svojim mislima, svojim problemima i svim. Čudo je svitanje, čudo je zalazak sunca, čudo je jesen, prelijepe boje, čudo je proljeće, čuda se u rađanje, čuda je smrt. Sve je jednostavno čudo koje se dešava svaki dan pred nama. Budi svjestan toga, živimo u vrijeme čuda. Živjeli mi.